A plastična ili estetska kirurgija već je dugi niz godina prisutna u Hrvatskoj. Nedavno je u Zagrebu predstavljen dokumentarni film o čovjeku koji je uveo sve to i donio taj trend u našu zemlju. Naša ekipa napravila je priču o njemu. Sada već davne 1967. jedan se vizionar vraća iz Sjedinjenih Država, otvara prvu privatnu kliniku za estetsku kirurgiju u Zagrebu i postaje začetnik estetske medicine na ovim prostorima. Boško Milojević na taj način doveo svijet u Zagreb. Bio je među prvim i prvi u jugoistočnoj Europi za estetsku plastičnu kirurgiju, među prva tri uopće u cijeloj Europi. Znači on je uopće dovodio ljude iz cijeloga svijeta, tada to je bio čisti fenomen i po meni je velikan hrvatski i to treba obilježiti. Boško Milojević bio je sukreator moderne estetske medicine. Bio je vizionar koji već onih godina govori o laserskom centru ili centru za liposukciju. Njegov značaj je takav da dan danas, on je skoro svi liječnici, danas svi estetski kirurzi dan danas rade njegove metode. Njegove metode se, on je tada u svijetu bio najpoznatiji za nose u apsolutno cijelome svijetu. On je, ja kada sam bio mali klinac i vraćao se iz Londona, 92. na njegove smrti, je na liječničkoj komori držao govore gdje sam vidio u kojim respektom ga zapravo cijela struka medicine drži. Ja sam zapravo 3 godine radio kao kirurg zajedno s njim i mogu reći da su to bile 3 jako lijepe i ugodne godine. To su bile godine u kojem smo se mi upoznali puno bolje nego prije, iako smo se odranije znali. Ali tako kroz tu suradnju se ljudi na sasvim drugačiji i dublji način upoznaju. Dakle, ono što je, svakako mogu reći da je bio izuzetan čovjek, bio je multitalentiran, bio je izvrstan kirurg i bio je vrlo ugodna osoba za suradnju. Dakle, s njim nikad nije bilo nikakvih drama. Uz 50 godina estetske medicine ove se godine obilježava i velika obljetnica Medicinskog fakulteta. I dok smo prije 100 godina bili sretni da se uopće možemo liječiti i da imamo antibiotike, danas smo po stručnosti u svjetskom vrhu. Kakav nam je sustav, ajme majko, međutim liječnici, pa i ovakvi kao kolega Milojević u svom poslu, zahvaljujući ekstremnom osobnom angažmanu, rekao bih da su prebrodili razliku između nas i inozemstva, dokaz tome je da mnogi vodeći svjetski liječnici zapravo dolaze iz našeg sustava. I da su tu educirani iz jedne dobre škole kao što je Zagrebački medicinski fakultet i onda ove sve druge, Osječki, Riječki i Splitski, dolaze dobri liječnici koji svojim trudom, angažmanom, po čemu smo mi ipak ovdje na ovim meridijanima poznati, svojom maštovitošću, entuzijazmom, ulaganjem osobnog vremena i osobnog zalaganja zapravo postižu svjetske rezultate. Boško je, kažu, bio vrhunski stručnjak koji zna komunicirati s pacijentima, pomaže mnogima, za mnoge je inspiracija. Njegovo nasljeđe vidljivo je i danas. Ja mislim da je iznimno dobro. Mislim, ja sam od 82. godine živio u Londonu, tamo sam završio medicinu, tamo sam započeo iznimno uspješnu karijeru u estetskoj medicini. Znači, išao sam u stopama moga oca. Kako je on umro, 92. nisam mogao nastaviti njegov rad i u principu sam se zapravo vratio tamo gdje sam trebao i vratio sam se ono što je nevjerojatno, u Hrvatskoj općenito medicina mislim iznimno visokom nivou. Potom estetskoj kirurgiji medicini, mislim smo čak bolji nego susjeda, bolji nego većini zemalja u svijetu i vjerujem da to na neki način nasljedstvo koje on ostavio iza sebe, jer je kvaliteta estetske kirurgije i medicina općenito stvarno, ja sam u engleskoj medicini bio 15 godina, iznimno dobro. Vratio sam zato jer sam htio nastaviti tatinu tradiciju i stvarno da budem tu, da je pomognu Hrvatskoj da bude još bolja zemlja i nisam se razočarao apsolutno. Boško Milojević bio je inspiracija mnogima. Hrvatska bi mogla biti Švicarska, neka nam je budućnost svjetlija, neka nestane ružno, neka nam je ljepote. Jednom je izjavio ovaj začetnik estetske kirurgije kod nas.